Htio bih samo reći nekoliko riječi o našoj kampanji za koju je Boris rekao, Dragana rekla da bi trebala biti ohrabrujuća i oslobađajuća. Ohrabrujuća za one koji strahuju ili se plaše. Oslobađajuća za one koji nedovoljno vjeruju ili imaju negativne emocije. Takva je ova kampanja, takva je bila i prošla i tako će biti i u buduća. I Boris je dobro rekao, to je naša politička filozofija otkako djelujemo u Hrvatskoj. Doista, Hrvatska treba Srbe da njezina zemlja ne bi bila prazna sasvim. Da njezini mještani bi imali susjede. Da bi oni koji vode restorane imali pouzdane ljude koji će uslužiti goste. Da oni koji dolaze u kazališta mogu pogledati dobru kazališnu predstavu. Nasmijati se od srca ili reći gluma je ovaj put bila izvrsna. Da bi arene i koncertne dvorane bile pune. I da bi ljudi prema svojoj volji i prema svom izboru, prema svojem kulturnom osjećaju mogli odabrati ono što smatraju da im je blisko. I pritom uživati i osjećati se slobodno. Da bi u Saboru bilo Srba također. I da bi mogli govoriti u ime toga naroda koji je već nekoliko stoljeća politički isprepleten sa hrvatskim narodom kao rijetko koji drugi narod sa drugim narodom.